Dobro nam došli, dobro došli u naš skromni dom, skromni ali dična i velika imena, dom Mladen Markač. Dobro nam došli na pejske, prvale, ali tak nam drage. Dobro nam došli u grad Picoka u Đurđevac, u Lijeku Dašku i Milu Podravinu. Svakako mi je posebna čast i zadovoljstvo pozdraviti našeg najdražeg gosta, a zapravo domaćina, našeg sugrađanina i počasnog građanina, generala i heroja, a zapravo prijatelja i čovjeka, gospodina Mladena Markača. Mladene, dobro nam došli doma. Također mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti naše drage gosti i pokrovitelje. Župana Koprivničko-križevačke županije, gospodina Darka Kojena i njegova zamjenika, dožupana gospodina Darka Sobota. Zatim sa zadovoljstvom pozdravljam također našeg dragog pokrovitelja, gradonačelnika grada Đurđevca, gospodina Željka Lackovića. Pozdravljam i našeg direktnog domaćina, predsjednicu mjesnog odbora Penjske, koju se sada nalazimo, gospođu Ljubicu Cestu. Pozdravljam sve vas nazočne, posebno likovne umjetnike koji su se odazvali našem pozivu za sudjelovanje na našoj likovnoj radionici, a dolaze na jedan iz 8 hrvatskih županija. Pozdravljam sve predstavnike donatora i sponzora, predstavnike udruga i pojedinaca koji sudjeluju u organizaciji ove priredbe. S obzirom da nekakvom protokolu smo predvidjeli nekakve govore, ja prvo pozivam i predajem riječ domaćinu svoje vrstom gdje se mi sada nalazimo, te predsjednici mjesta odbora, Peski, gospođi Ljubici Cesta. Hvala Tanjo. Dobar dan svima. Ja vas lijepo pozdravljam u ime domaćina, a to je prvenstveno mjesni odbor Peski, zajedno sa udrugom Peski, ja tu drugom žena Peski i ostalim kreativnim pojedincima koji su evo sve dali od sebe da i ova treća po redu kolonija uspije u ovom organizacijskom spisu uz pomoć evo ovdje prisutnih prisutne gospode koja su to prepoznala i dala nam punu podršku kod ove organizacije. Svima skupa čestitam dan neovisnosti, hvala vam lijepo što ste došli. Drago nam je da se povećao i broj umjetnika, ali i broj županija, a to znači da je ova priredba prepoznata da se širi po Hrvatskoj, što je nama vrlo važno. Želimo vam da se ugodno osjećate u ovom domu danas, trudit ćemo se biti dobri domaćini i hvala vam lijepo što ste došli. Već od prve godine kada smo krenuli sa likovnom radionicom, kad smo izradili ove slike koje su nam u domu, zamolili smo za pokroviteljstvo i pomoć grad Đurđevac i grad Đurđevac na sve srpne pratio već od prve godine. I stoga pozivam da načelnika grada Đurđevca, spremno zahvaljujem na toj cijeloj podršci, da uzme riječ ispred pokrovitelja grada Đurđevca i hvala Franjo. Prvo, lijepi pozdrav našem počasnom građaninu, možemo reći našem Đurđevčanu Mladenu, generalu Markaču, bez čijeg imena ne bi bilo ovakve jedne manifestacije koja raste zahvaljujući spoznaji vrijednosti onoga što je dano sve za našu neovisnost koja je odlukom političara na ovaj dan 21. godine proglašena, ali tek nakon toga su krenule cijene i žrtve koje su morali platiti da bi bili danas slobodni neovisni. Danas se to sve više shvaća i cijeni i tako je vaša priredba i ovo što štujete i što razvijate upravo iz tog razloga dobivena cijena. Zahvaljujem generalu da se odaziva u naš Đurđevac na ovakve manifestacije i svojom prisutnošću pomaže svima
nama, naročito vama koji širite ovaj likovni izričaj. Lijepi pozdrav županu i zamjeniku župana koji također evo prepoznaju vaš rad, koji su dali posjet u našem gradu, a svim vama likovnim umjetnicima želim ugodan i dobar rad i svima nama super dan neovisnosti. Hvala. Ovo što je rekao gospodin gradonačelnik, vi znate da smo mi od prve godine kad smo krenuli s ovom likovnom radionicom i održavamo i održali upravo u čast generala Markača, a povodom dana izricanja oslobađajuće presude u Haagu. Ove godine je to već treća obljetnica i mi želimo da se taj datum što više promovira i da se on ne zaboravi. Ja moram reći, kad smo mi prve godine ovdje imali svečanost uoči dana 16.11. koliko ja znam, to je bilo jedino mjesto gdje je to i službeno taj datum obilježeno. On se je spominjao u medijima i tako dalje, međutim službeno je to bilo jedino mjesto i mislim da je to zapravo još uvijek jedino mjesto gdje se on na ovaj način i službeno obilježava. Obilježavamo ga na jedan ovakav kulturni način, jednom kulturnom priredbom, jer smo smatrali da je upravo to primjereno upravo cijelom držanju generala Markača tijekom njemu najtežih dana za vrijeme suđenja u Haagu. Zato je ovo ovakav način i ovakva priredba. Mi želimo da se ova priredba s vremenom podigne jedan viši nivo i tu se nadamo pomoći evo i grada i županije koji su nam pokrovitelji. Ja im se još jednom najljepše zahvaljujem na pokroviteljstvu, na pomoći. I naravno, evo sada pozivam župana Koprivničko-križevačke županije da nam se u ime pokrovitelja obrati i da službeno i otvori ovolikovnu radionicu. Hvala lijepo. Meni je to naravno velika čast pred ovakvim eminentnim skupom koje nije lako organizirati na praznik u 9 sati ujutro. Zato se još jednom svima vama trebamo zahvaliti na tom trudu i na zapravo podršci ovoj koloni, posebno naravno našem Mladenu, koji ja sad u posljednje vrijeme, kako se nešto češće s njim viđam i razgovaram i družim, nekako sam zaključio u sve te osobine i zasluge koje mi svi naglašavamo, koje su nesporne i za ovaj kraj i za cijelu lijepu našu domovinu. Jedna njegova ljudska osobina meni je posebno nekako važna, a to je njegova skromnost. Evo. Tako da sam siguran da je sve ove lijepe riječi koje on ovdje sluša na neki način i htio da to sve skupa što prije završimo. Tako da ću ja evo iskoristiti samo minutu reći da smo mi naravno evo ponosni pokrovitelj ove priredbe. Pozdravljam svakako i naše domaćine i predsjednicu Ljubicu, predsjednicu mjesnog odbora, našu Ljubicu i naravno gradonačelnika. Ali moram vam reći da posebno pozdravljam i Franju, jer bez njegove upornosti, vjerujte mi, vrlo bi teško bio dobio ovdje. Dakle, uporan čovjek ćemo možemo posvjedočiti i moj zamjenik, ja i svi moji suradnici, i vjerujte da je zaslužio ovaj pjesak. Naiva je jedno bogatstvo ovoga prostora Podravine, ona je svoje ishodište pronašla upravo ovdje. Istina, svi skupa imamo određenu percepciju da je to tamo nastalo u Podvinama, da je to nastalo u Movama, ali sigurno je i Đurđevac jedno od središta, jedno od ishodišta naivne umjetnosti, isto tako jedne posebnosti koju svakako treba čuvati. Mi se kao županija zaista, rekao bih u posljednjih 4-5-6 godina, trudimo dati podršku na svaki mogući način da ta naiva opstane, da se ona održi, jer je naravno ocjena i onih koji su puno, rekao bih, kompetentni, ali i nisu toliko
i puno subjektivni, dakle, ocjena da je to zaista jedna vrijednost ovog prostora i ovog naroda ovdje i s time se trebamo mi i dičiti, to trebamo naravno čuvati. Mi smo kroz razne programe i podrške organiziranja ovakvih izložbi, a posebice kroz onaj projekt Pisanica od srca, ako ste pratili, kojim na onim velikim uskršnjim pisanicama, jajima, dakle, promoviramo zapravo tu vrstu kulture, tu vrstu slikarstva, tu našu naivu. Mislim da smo puno tome doprinijeli. Ova manifestacija, ova priredba svakako se uklapa u taj jedan naš, zapravo, u jednu našu misiju očuvanja naive i u svakom smislu, evo, to podržavamo i podržavat ćemo i nadalje u onoj mjeri koliko će Franjo biti uporan. Tako da, evo, sa osobitim zadovoljstvom možemo reći da smo i ovim današnjim našim susretom tome doprinijeli. On je poseban i zbog toga što na neki način, evo, slavimo jedan od velikih dana hrvatske povijesti i ja se zahvaljujem svima onima koji su tu neovisnost Lijepe naše doživjeli, pa i puno prije nego tog dana 1991. godine. Ali u svakom slučaju, ovo je prilika da se čestita i ovaj dan, dakle, obljetnica neovisnosti Lijepe naše, da se zahvali svima onima koji su u to utkali i svoje živote i svoj angažman, koji su podnijeli žrtvu, a mislim da ne treba govoriti koju je žrtvu podnio naš dragi prijatelj, naš Đurđevčan, ponosni, evo, stanovnik i ponosni nositelj priznanja počasnog građanina Koprivničko-križevačke županije. Evo, s osobnim bitim zadovoljstvom još jednom iskaz velike zahvale, pozdrav svima vama i proglašavam ovu likovnu koloniju otvorenu. Hvala vam lijepo. Gospodine Županu, a što se tiče upornosti, ja znam najviše koliko to treba upornosti, ali ne bi sad o tome. Ja bih se zahvalio što su ipak na kraju prepoznali i, kako bi rekao, popustili pred mojim zamolbama, pa su danas ovdje, to mi je naročito drago i ja se nadam da ipak u budućnosti neće trebati toliko upornosti. Naravno, uvijek se kaže šećer na traju, sad kad je likovna radionica otvorena, sad se može sve ono što slijedi do popodne, do jutra, kako bi se reklo, bez ograničenja, ali naravno prije nego bilo kakav program koji smo vam pripremili, ja bih zamolio našeg dragog gosta, zapravo, kako ja volim reći, domaćina, generala Markača, da nas i on obratio svojim riječima, pa da nam se obrati, da nam da, evo, malo još podstreka ili kritike ako nešto nije dobro i da nas pozdravi. Hvala što ste mi dali mogućnost da se obratim skupu. Naravno, zahvaljujem svima vama koji ste danas došli, da se družimo međusobno, da oplemenimo ovaj dan i da obilježimo ovaj svečani dan za Republiku Hrvatsku. Naravno, trebam zahvaliti svim dragim ženama koje su ovo pripremile za sve vas, našim vojnicima koji su uz nas, koji sve češće nastupaju i tako promoviraju grad Đurđev i našu legendu. A ovaj skup je u stvari jedan kulturni skup koji mi želimo našu kulturnu tradiciju proširiti šire od grada Đurđevca. I danas nismo rekli, ali stoji to što smo prvi puta izrekli, da će ove slike vaše kroz različite ove naše susrete budu u čitavoj Hrvatskoj. Obzirom da se ja sada preko 30 gradova počasni građanin i naravno mnogo, mnogo općina, znači svake godine ćemo pokušati u jedan grad plasirati jednu, dve, tri slike gdje ćemo na taj način
grad Đurđevac spajati sa drugim gradovima u Hrvatskoj, naravno gdje ćemo na taj način prezentirati i naša kulturna događanja, ali i gospodarske mogućnosti našega grada. Znači, naša ambicija nije samo gradska i županijska, nego je naša ambicija hrvatska. Možda to naraste i međunarodnu kategoriju, međutim, lijepo je čuti da ja zahvaljujem ovom trenutku i Franji i gradonačelniku, naravno predsjednici, našem županu i dožupanu koji su imali razumijevanja za ovu manifestaciju. Naravno, meni ostaje da pozdravim sve Pešćanke i Pešćane, koji su isto danas tu s nama, i da oni prihvate ovu manifestaciju kao svoju izvornu, a naši slikari, dragi umjetnici, će predstavljati njih, njihovu podravsku dušu. Vama, dragi umjetnici, želim ugodan i uspješan rad. Danas otvorite svoje srce, otvorite prozor, svoju ljubav i koncentraciju, da možete svoj današnji osjećaj kroz taj prozor naslikati onako kako ga vi vidite. Na kraju ćemo mi doći pogledati taj vaš izričaj, ocijeniti otprilike laički vaše slike i svakome reći dobro ste to uradili, pa iz tog razloga što ste vi poklonili svoje vrijeme, na čemu smo vam mi jako zahvalni. Ostaje da vas pozovem i druge godine, i još 100 godina unaprijed, da uvijek budete s nama, da će nam biti dragi gosti i da ćemo pokušati vrednovati vaš rad i prezentirati ga, kao što sam rekao, ne samo u županiji i gradu Đurđevcu, nego u čitavoj Hrvatskoj. Naravno, pozdravim i svoje prijatelje koji su danas ovdje s nama. Oni su ovdje već tradicionalno dragi gosti. I ja se nadam da će udruga imati dovoljno snage da održava ovu manifestaciju, a za sponzore ćemo se uvijek nekako pobrinuti. Ja sam samo reći da danas ovdje nema neke vertikalne zapovjedne linije, nego je to u horizontalu. Znači, svi su podjednako važni, niko nije. Meni je drago da sam danas čuo ovoliko hvalospjeva o meni kao osobi, međutim, ja sam ipak samo jedan pešćanski dečko i niš drugo među vama. Ali hvala vam. Ja ću reći samo što se tiče ovih hvalospjeva, to uopće nisu hvalospjevi. Gospodin Markačević svoje sve hvalospjeve ispisao kroz svoj život, tako da ovo samo je ponavljanje onoga što je već rečeno i činjeno. Vama je vjerojatno poznato da mi na Peskima, kad organiziramo bilo ovako nekako događanje, da nikad nije bez nekakvog programa. Ove godine smo pripremili jedan program, međutim, kiša nas je omela da ga izvedemo u onakvom obimu kako je to zamišljeno, ali evo dečki iz udruge Sveti Juraj koji su ovdje, Aramije, pozdravimo ih pljeskom, molim. Pogledajte kako su lijepi i paradni, oni su, rekli smo, iz udruge Sveti Juraj koji posebno prezentiraju najdragocijenije zaštićeno nematerijalno kulturno dobro, legendu o Visokima. Oni će nam izvesti kratak skeč, prezentirati haramijske odore koje su sami izradili. Dok se oni pripreme, ja ću vam reći da oni prezentiraju legende divlje lijepe naše i upravo vrijedno radi pripremaju za nastup u Hrvatskoj Kostajnici, a zapaženi su i njihovi nastupi u inozemstvu, naročito u Republici Sloveniji i Republici Mađarskoj. A svakako jednu od najvećih strasti doživjeli su predstavljajući nas ponosno na vojnom mimohodu povodom 20. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Dečki, izvolite, pokažite nam što znate. Kaj je Turčin? Ulama Bek se zove. I kaj je onda? Kaj se tu zdrkavaš tak ba? Jes ti junak i žena? Ja sam kapetan ovoga grada. Ti si baba, koji se koljena pod zutnjom tresu. Moguće je da me straji, ali kao ljudski. Straje me da mi decu žobre ne otpelaš, da mi žene po svoji iža i po straje ne razvlačiš, da mi deca janičari ne postane. Straje me je i da bude krvi oko ovoga grada i Boga se bojim, pa mi tebe uznamo. Tebe me ne straje, tebe se ne bojim. Mudro zboriš, Kaurin.
kad te je mudrost do straha dovela, predaj mi ključe od grada. Glave ću vam poštedjeti ako grad ne skrbi ostaje. Pa krenite u svijet i pričajte o milosti u lama bega. Ako ne, grad ću razorit i pobit pa sve ko ždeće. E, beg moj, ili me nesi čul, ili me nesi razvoj. Nisu naše glavne banke pa da se zimi posikaveš, kad bimo kak raspepena pleva iskali doma svojega, kad bimo kak rogato marše tunevi za jezikom našem. Trd još grad, a još su trdeša srca naša, mi buš grada zrušil, mi buš boja dobil. Zorom ranom grada biti neće! Ovo, ni dar ne bote prešli! Morate priznati da je bilo impresivno, a da smo bili vani bilo bi još impresivnije, ali nekom drugom prigodom bit će i to. Sad na kraju ovog službenog dijela ja bih zahvalio pokroviteljima i znak zahvale, evo, uručio im zahvalnice i skromne poklone. Ja bih molio, evo, župana, županije, da u svoje osobno ime i ime županije primi zahvalnicu, jedan skroman poklon, ja vam se najljepše zahvaljujem. Dovoljno što smo za nju učinili, učinit ćemo to smakno. Njemu možda nismo ovaj put toliko dozađivali, ali kude bili te za to. A dva, tri, tu smo više od njega. Gospodinu gradonačelniku i njegovo ime i ime grada, ja ga molim. Do godine 7, do godine 7. Do sada je turističke ali ćemo njima naknadno. Imamo jedan poklon iza generala Markača, pa ja molim evo Ljubicu da mu preda. Nakon toga, ja vas mislim, evo, stol je serviran. Ja zahvaljujem svim sponzorima koji su, evo, se potrudili da vam ništa ne nedostaje. Evo, pa je, mi smo, ovoga, kad smo razgovarali šta bi mi poklonili generalu, onda mi znamo da on svega ima i da on nije ničega zapravo željan. Ali odlučili smo evo da mu složimo jednu košaru s našim proizvodima, originalnim, kaj smo mi doma složili, da ga to podsjeća zapravo na Đurđevac, ova Dunja da mu miriši i kad ju vidi da se sjeti djetinstva, jer one su se nekad slagale i stavljale na ormare da miriše, evo, da odnese Dašan Đurđevca sa sobom. Evo, mladine! Ja zahvaljujem naravno i za ove naše goste koji nisu Podravci, pa su ovdje gosti u Podravini i u gradu Đurđevcu. Ispričat ću vam samo jedan događaj i pitati vas otprilike da li znate zašto Podravci čuvaju izgorjelu žarulju? Zato što im je po danu dobro. Sad na posao za sebe osobno, a poslije toga za nas, za udrugu i za velikovno to. Bravo! Thank you.
Ja vas molim malo pažnje. Mi smo imali predviđeno u protokolu otvaranja jednog gosta, dragog nam gosta, koji je prvi put u Đurđevcu, a to je načelnik općine Lovinac, gospodin Hrvoje Račić. Ja molim da ga pozdravite pljeskom. On je zbog puta i zbog obaveza i zbog vremena evo prikasnije, pa smo ga ugostili sada. Nama je drago da je tu prvi put, ali nadam se ne i zadnji. Mi smo prije 10 dana bili u Lovincu na jednoj likovnoj koloniji gdje smo prekrasno bili primljeni i ugošćeni, na čemu mu najljepše zahvaljujemo i mi mu se ne vremo zapravo odužiti na takvom gostoprimstvu kako je on nama priuštio, ali smo ipak odlučili jedan skroman poklon za uspomenu na prvu posjetu da ima kod nas, a to je simbol, kaj bi drugo nego simbol Podravine i Đurđevca, jednog keramičkog pijetla. Radi naše članice Ivane Hađija, keramičarske radionice Tera, da vas njemu budi svako jutro i da vas podsjeća na Podravlje. Bravo, bravo. U taj znak mi smo vam pripremili i evo jednu lijepu zahvalnicu, nadamo se lijepu, da vas podsjeća isto na ono kad ste vi za nas učinili i evo ovo da malo slatkoga ne pređu. Nema na čemu. Ja mislim, evo, pa reći svi vas skupa lijepo pozdravljam. Drago mi je danas evo baš biti u Đurđevcu, evo, tako smo se upoznali u kratko vremena preko Đurđine kćeri Josipe, evo, koja se nedavno sa svojim suprugom i djecom naselila u Lovinac, evo, tu se odmah jedna lijepa suradnja rodila i bilo mi je baš lijepo s vama, evo, družci u Lovincu i danas je ovdje baš ugodno. Nadam se da ćemo nastaviti u sljedećim godinama jednu suradnju, ovoga već razgovaramo da trebamo i napravo tu tradicionalnu suradnju između Lovinca i Đurđevca i kroz umjetnost i ko zna kroz koji je. Evo, hvala na ovim lijepim darovima, hvala na gostoprimstvo, ovoga baš je ugodno biti Đurđevca. Hvala, hvala, jeste nam uopće došli i kad ste nas počastili svojim dolazom. Eto, još jednom hvala. I nemojte nam pobjeći, se družite s nama. Naravno.
Thank you.
prijatelji. Dragi prijatelji, kolege slikari, sudionici naše treće likovne radionice PSA 2015. Đurđevac, radni dio radionice je gotov. Kaj ste delali? Delali ste, više ništa. Sad smo da ovdje postoje malo za sebe. Sočno da je radni dio završen, izložba onako ad hoc je tu. Vi ste svi to pregledali, međutim, evo ja bih volio da i naša stručna voditeljica, da ona veli nekoliko riječi o onome kako je ona to doživjela i vidjela. Ne bomo vas kritizirali, ne morate ovaj se bojati, ali ipak onak malo njezin doživlje da vidimo kaj je ona. Kristina, izloži. Drago mi je što sam sudjelovala jer ovako događaj, ovo mi je zapravo prvi put i sad sam prvi put imala priliku vidjeti zapravo proces nastanka nekog tijela. Znači neki ljudi su odmah na prazno platno počeli slikati iz glave, neki su donijeli svoje radove koje su počeli kod kuće pa su ih i tu zaokružili. I ovako, mi je jako drago upoznati vas sve i sudjelovati u jednom ovakvom događaju. Kasnije ću još malo proučiti ova vaša dijela, imat ću tu i časti malo napisati jedan predgovor i vidimo se zapravo na toj izložbi. Hvala. Znači, ja vam moram reći, ja sam ju jedva nagovorio da ona neke reče, ona je, mi zapravo evo kroz udruga nastojimo mladima, stručnim kadrovima dati priliku da rade, da se pokažu, da se dokažu. Kristina znanja ima, iskustva joj vjerojatno još nešto nedostaje, ali i mi koji smo stariji znamo reći i učimo cijeli život i umremo bedasti, tako da nije onda i ona je na početku svog radnog vijeka. Tako da se ja nadam da jednog dana dok postane onako iskusna zaposlenica neke kulturne ustanove, da će se sjetiti ove naše likovne radionice, da su tu bili njezini počeci i da je odavde ponijela lijepe uspomene. Mi bi sada vama u znak zahvale što ste nam napravili i poklonili ova dijela, evo za uspomenu dali zahvalnice i neskromne poklone. Ja ću vas prozivati, ne morate se ustajati, koji su bliže mogu, ali ovi dalje mi ćemo im nastojati dostaviti ove zahvalnice da ne stvaramo preveliku konfuziju. Nikakvim redoslijedom ne ide, nego kako su mi naišle ove zahvalnice, tako da mislite da je neko važniji i neko manje, pa evo Željku Derežiću se zahvaljujemo zapravo. Perici. Unijed.